Zdravo, dobrodošli. Drago mi je da ste uključili. Hvala što me podržavate. Hvala što ste tu. Uvijek iznova. Da vidimo danas na temu kaži mi što ne znam, a trebam znati u narednom periodu. To je vaša želja koju ispunjavam. I ovdje vidim da si pravite brige u vezi vaše veze. Ovo su opća čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju. Pogledajte u opisu za privatna. Ovdje je bilo nešto žalosno, nešto što vam pravi brige. Za neke važi da mislite na neki novi početak koji bi mogao biti kao jedan poklon u vašoj vezi. A za druge, valjda imate želju za dijete, obitelj, to će kod svakoga biti drugačije. Pišite mi što vi želite, isto kao prijedlog. I ovdje se nešto okončava, doći će u transformaciju kod vas u naredno vrijeme. Vidimo ovdje da nešto ide kraju. Dobili ste neku žalosnu vijest. To što ste vi zamislili trenutno ne može se ostvariti tako kako ste vi to zamislili. Vaša želja treba ići u transformaciju. Promislite to još jedan puta. Jer više puta kada se nešto poželimo, nije to najbolje. Izgleda ovdje da se jedna veza prekida. I kada se ta veza prekine, onda ćete doći do prave ljubavi i to ubrzo. Biće ovdje susreta sa nekim, neki slučajem susret i to će voditi do ljubavi. To je neka osoba koja će vam dovesti sreću i ta osoba će vam ponuditi i brak. To je dobra prilika. Na vama je vaša osoba sa kojom se veza ukida. Da vidimo što osjeća ta osoba za vas. Da, pogledat ćemo ko je taj novi. Ali to je neko, mogu vam reći, taj novi je neko ko želi ozbiljnu vezu, ko se ne igra. Može biti čak da ste u prošlosti ovdje o tome razgovarali. To vam je neko ko je drugačiji nego što su vaše preostale veze bile do sada. To vam je jedna osoba koja se može odstraniti, razmisliti, možda pravi jogu, meditacije, vjeruje u Boga ili u našeg stvoritelja, izvinjavam se kod onih koji imaju drugo ime za našeg stvoritelja. To je neko ko ima ozbiljne namjere i to će vam pokazati i reći i dobit ćete ovdje jednu lijepu ljubavnu ponudu. Ako ste se brinuli za to kada se ovo završi sa vašom osobom, kako ćete dalje, nemojte se brinuti.
jer to te brige i ove prevare, to niste vi vrijedni, to će se riješiti. Imat ćete neku pomoć od neke ženske osobe, možda udovice ili jedne osamljene ženske osobe. Da vidimo sada vaša osoba koja vam trenutno leži na srcu, koja vam pravi brige i je ovdje izgleda došlo do prevare. Kako ona osjeća za vas? Osjeća za vas da ste vi njena, njegova obitelj. A da, mogla bi ostati, mogla bi otići. Neozbiljna je, zaigrana je, možda čak i romantična. Uživa u tome, tako kako je. Ali ovdje se može i raditi o tome da ste vi iz jedne obitelji duša, srodnih duša, iz drugih života i da zbog toga osjeća vas kao obitelj. Kako još osjeća za vas? Da, vidite, baš sam sada rekla, ovdje se radi o blizanačkim plamenovima. Ja ne vjerujem to jer, ja kažem, to su sve srodne duše kod mene. Svaka ima svoju udlugu u našem životu i spojilo vas je nebo, ali ovdje ima treća osoba u igri i vaša osoba osjeća i za vas da vi možda imate treću osobu ili ste vi treća osoba kod vaše osobe, što je najvjerovatnije, jer to je to što vam pravi i brige i žalosni ste. Vidim ovdje neku osobu na čiji brak gledate ili na čiju vezu gledate vi. Da vidimo kako osjeća vaša osoba za ovu drugu osobu. Da, vidite, kako je god, da li ste još u nekoj vezi sa ovom osobom ili u braku i vaša osoba odlazi jer ima ovdje drugu osobu i želi ostvariti sa njom brak, moram vam reći da su ti osjećaji isto kao da je to od neba dato, da ovdje ima privlačnosti protiv koje se vaša osoba ne može izboriti. Ovdje ima međusobnog razumijevanja, ovdje ima snova, možda se čak i čuli i došli iza toga da ima ovdje jedna druga osoba, jer je možda u snu rekla njeno ime. Takve stvari vaša osoba osjeća da je to njen san i da je to dato isto od neba. Iako osjeća i za vas ovdje da ste i vi sudbinski povezani, da ste jedna obitelj. Kako osjeća ova nova osoba za vas? Jer vidim već ovdje namjere koje dolaze, nešto ozbiljno dolazi prema vama. Kako ova osoba osjeća za vas? I to može biti da je i starija osoba, ali da je po duhu mlađa ili je jedna mlađa osoba koja možda pravi utisak da je neozbiljna, ali donosi sreću i točno zna što želi i misli ozbiljno. Kako osjeća ova osoba za vas? Ova osoba osjeća ili ste vi povrijeđeni ili je ona povrijeđena i da ovdje treba najprije izliječiti svoje rane i da trebate ostaviti, da, vi trebate izliječiti vaše rane, vi ste povrijeđeni i da trebate ostaviti to staro iza sebe, da idete sa njim
njom u novi život. Ja ovdje pričam uvijek iz pogleda jedne žene. Muškarci, molim vas, preokrenite se to. To što sada želimo znati, da li ćete vi ovdje ući u jedan brak ili novu vezu sa ovom novom osobom, jer ovo sa ovom osobom će se okončiti i mogu vam reći, mi idemo na retrogradni Merkur koji će sve što nije bilo do sada stabilno, te veze će nestati. Neke osobe će se vratiti iz prošlosti natrag jer su regenerirane i ozdravile i onda će se opet pojaviti pred vašim vratima, što bi ovdje se moglo raditi i u ovoj osobi. Ovdje se ide u jednu čvrstu vezu gdje će biti puno, puno sigurnosti. Kako mislim ova, da li je ovo stvarno kraj? Dobro, ajde. Da li je ovo stvarno kraj sa ovom osobom koju imate još nad sobom, gdje osjećate sudbinsku povezanost, gdje ima treća osoba između vas? Da li je ovo stvarno kraj? Da. Vidite, ovdje ne trebate više čekati. Nema više ovdje očekivanja. Ovdje ima jedna druga osoba u životu vaše osobe i u životu kod vas. Ova osoba koja je tu, ta osoba zna što želi. Ona ne dopušta ništa. Ona želi to što želi i ide po njenom i ne ide ništa. Ili ne ide ništa. To znači, kao obitelj, ako ste ovdje jedna obitelj, nemate više za očekivati ništa. Žao mi je. Vaša sadašnja osoba, što vam bi rekla da može? Ili što vam ne kaže jednostavno? Što vam vaša sadašnja osoba ne kaže? Ti nisi kriva, ti nisi kriv. Vrijedna si, sve najbolje na ovome svijetu. Nemoj se više ljutiti na mene. Molim te, oprosti mi. Vidite, više puta sudbina igra svoju igru. Ova osoba ima osjećaj za vas, ali kao jednu obitelj nekoga koga mu je dala sudbina i želi da idete sa srećom dalje u svoj pravac i da se ne ljutite više na nju jer je našla nekog drugog. Ova nova osoba, što bi vam ona željela reći? Što bi vam ova osoba željela reći? Nadam se zajedničkom životu sa tobom. Ježim se, tako lijepo se poklapaju karte kod vas. I da vidimo sada što je savjet za vas. Koji savjet vam davaju anđeli? Koji savjet vam žele dati anđeli? Budite mudri i pazite za što se borite. To je najvažnije. Kada se borimo za nešto, trebamo ići najprije malo u daljinu. To pogledati iz daleka, iz distance. Pogledati koja je naša sreća, na kojem smo putu i za to što se borimo, da li to uopšte ima smisla ili nam samo uzima snagu. I krajnje pitanje je i da pobjedite ovu bitku
ili u ovoj bitki? Da li ćete onda biti sretni? Da li to dovodi do sreće ili to želite samo za vaš ego da neko ostane pored vas, da nije sretan sa nekim drugim, ali nećete niti vi biti sretni, niti sa nekim drugim, niti sa tom osobom. Zato se kaže, promisli najprije što poželiš, promisli najprije što je to za što se vrijedi boriti. To je mudrost, budite mudri i vi imate tu mudrost, vi to možete. I ako ste sada ozlijeđeni i imate ranu u srcu, onda istrajte, idite dalje, idite jednostavno dalje, ostavite te stare rane iza sebe, idite u svoju sreću, pogledajte to iz daljine. Ako vaša osoba ima drugu osobu, zašto da čekate? Dobro, srodne ste duše na neki način, možda blizanački plamenovi, možda ste karmička veza, možda ste srodne duše, što ste god. Došla je vaša osoba za jedno vrijeme u vaš život, došla je da je jedno vrijeme sa vama, a najvažnije je tu da držite ono u srcu što je bilo lijepo, što ste naučili i što vas vodi dalje. Zahvalnost za nekoga koji je prošao kroz naš život i da ga otpustimo i da mu kažemo sa srećom, to nama donosi samima sreću. Zato budite mudri, to što želimo drugima, to se i nama vraća. Poželite uvijek u ime Boga sve najbolje svakom čovjeku koji je pred vama. Blagoslovite ga i idite i vi dalje u svoju sreću. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja. Jedan lajkić ako može, ako vam se sviđalo. Volim vas puno, do drugi puta. Hvala na gledanju.